Od sutra su na snazi nova pravila u cestovnom prometu. Konačni zakon prvi put regulira vožnju električnih romobila, monocikala, segveja i sličnih vozila koja su sada svrstana u posebnu kategoriju pod nazivom osobno prijevozno sredstvo. Posebno su definirane pomoćna pješačka sredstva, znači to su oni romobili i ostali bez motora, i osobna prijevozna sredstva kao novo vozilo koje se pokreće, znači, snagom elektromotora ili sličnog motora jačine do 0,6 kW. Za vozače takvih vozila hrvatska policija ima posebno upozorenje. Zabranjeno je tim vozilima, na primjer, vući prikolicu, vući drugu osobu, drugo vozilo. Može njim upravljati osoba sa navršenih 14 godina. Sada su definirane i prometne površine na kojima se oni smiju kretati. To su u pravilu, znači, biciklističke staze i biciklističke trake, a u onim dijelovima gdje ne postoji takva biciklička infrastruktura, mogu se kretati površinama namijenjene za kretanje pješaka. Zakonom je propisan i smjer kretanja bicikala, a tako i električnih romobila i drugih osobnih prijevoznih sredstava, i to biciklističkom ili pješačkom trakom kojom je smjer obilježen ili desnom stranom kolnika, jer... U praksi često susrećemo upravo te vozače da se kreću kontra smjeru, znači i lijevom i desnom nogostupom ili pješačkom stazom u suprotnim smjeru. Svi vozači osobnog prijevoznog sredstva moraju imati kacigu, a ne samo stariji od 16 godina, kao i vozači bicikala. Tijekom noći ili smanjene vidljivosti, svi vozači bicikala, romobila i sličnih električnih vozila moraju biti označeni reflektirajućim prslukom ili drugom reflektirajućom oznakom. Određene su i kazne za prekršaje. To su upravo manje novčane kazne u iznosu od 500 kuna, s tim da također trebamo naglasiti da je sada definirano da i niti vozači bicikala, kao niti vozači tih osobnih prijevoznih sredstava, ne bi smjeli upravljati tim svojim vozilima sa obje slušalice u uhu. Znači, i tu je predviđena novčana kazna 300 kuna. Policija upozorava sve te vozače osobnih prijevoznih sredstava da budu oprezniji u prometu, jer... Svjedoci smo da su to, nažalost, osobe koje često krše prometne propise, nisu obazrivili dovoljno prema ostalim sudionicima u prometu. Imamo situaciju da se, nažalost, na našim ulicama često, ili bolje rečeno pješačkim stazama, kreću i biciklisti koji ne mare o ostalim sudionicima u prometu, voze bez ruku, voze znatno većom brzinom. Znači, apeliramo na sve vozače, kako bicikala, tako i ovih osobnih prijevoznih sredstava, da obrate malo više pozornosti na pješake. Jednako tako, policija upozorava bicikliste, pa tako i vozače e-romobila, da kretanjem po označenim biciklističkim stazama u zonama raskrižja nemaju apsolutnu prednost. Novim zakonom propisane su i rigoroznije novčane kazne za vozača automobila za neprilagođenu brzinu vožnje. Novčana kazna je do sad bilo 500 kuna, sada, znači, od sutra će biti novčana kazna za takav prekršaj 1000 kuna. Nadamo se da će povećanje novčane kazne utjecati pozitivno, da ljudi vode i o tome računa, tako da smanje jednostavno brzinu kretanja na dionicama, pogotovo koje nisu prikladne za veće brzine. Zakonskim izmjenama uvodi se i obveza liječnicima da sukladno pravilniku kojim se propisuju zdravstveni pregledi, vozača upozore o privremenoj nesposobnosti. Takva zabrana ne može biti duža od 6 mjeseci. Znači, ovdje je jedina novost da će upozoravati vozače ako su privremeno nesposobni, da ne bi smjeli upravljati vozilom, i to evidentirati u njihov liječnički karton. Znači, tako rješenje je na kraju iznađeno na ovakav način. Regulirane su i odredbe koje se tiču negativnih bodova za počinjeni prekršaj, a koje određuje nadležni sud. Sada je novim izmjenama i dopunama zakona omogućeno i da se vozači stranih, znači inozemnih vozača, koji posjeduju inozemne vozačke dozvole ili vozačke dozvole zemalja europskog gospodarskog prostora, primjenje ista odredba kao i prema našim vozačima. Iz policije opetovano apeliraju na sve sudionike u prometu da poštuju prometna pravila i vode računa o svojoj i sigurnosti svih sudionika. Poseban apel roditeljima maloljetnika. Sa prestankom školske godine da se pojačao promet biciklista u kojima su sudjeluju, znači, upravo ta djeca. Oni su sad na praznicima, voze se u skupinama, nažalost često krše prometne propise, dokazuju se međusobno, voze na jednom kotaču i voze jako brzo i nogostupima. Apeliramo na njihove roditelje da malo obrate pozornost gdje su im djeca, iako su praznici, da bi bilo dobro da znaju gdje im se djeca kreću i što rade.